Zahvaljujemo i počašćeni smo odlukom specijalne bolnice Sveta Katarina da nam ponudi dugogodišnji ugovor o suradnji sa Hrvatskim skijaškim savezom. Bolnica Sveta Katarina nadaleko je poznata po svojoj medicinskoj izvrsnosti u području radiologije, dijagnostike i rehabilitacije, a to su područja koja su itekako i nažalost potrebna našim skijašicama i skijašima koji se natječu u najvišem rangu svjetskog skijaškog sporta.